Sedmaci, evo nas na još jednom času bosanskog jezika. Na prethodnom času usvojili smo nova znanja i znam da ste spremni da to usvojeno i obnovimo, proširimo i nešto novo naučimo. Pa hajde da počnemo. Pripremite sveske, pribor za pisanje i neka učenje postane zabava. Kao što se sjećate, na samom početku rekli smo da rečenični članovi mogu biti iskazani riječju, prijedloško-padežnom konstrukcijom. To je ono kada imamo jedan prijedlog i imenicu koja se nalazi u određenom padežu. Zatim mogu biti iskazani grupom riječi i naučili smo da se ta grupa riječi naziva sintagma i da rečenični član može biti iskazan i zavisnom rečenicom. Na prethodnom času smo rekli da je sintagma dio velike oblasti u bosanskom jeziku koja se zove sintaksa i koja se bavi proučavanjem rečenice. Hajde da se prisjetimo. Šta je to sintagma? Sintagma je, kao što već znate, skup dvije ili više riječi koje su međusobno povezane značenjem. Čine jednu cjelinu i imaju istu službu u rečenici. Sve riječi u jednoj sintagmi, a mora ih imati najmanje dvije, a može i više riječi, moraju da budu povezane zajedničkim značenjem. I ono što je posebno važno, da ta cjelina mora da ima istu službu u rečenici. Da se prisjetimo. Koje su to službe koje sintagmom možemo iskazati? To su služba subjekta, objekta, priloških odredaba i tako dalje. Kao što smo i na prethodnom času rekli, cilj nam je ne samo usvajanje novih pojmova i termina, već prevashodno njihova primjena. Te s tim u vezi, a znam da je to sada već lahko, u svoje sveske zapišite nekoliko sintagmi. Izvolite. Vrijeme za rad je počelo. Sačekat ću vas. Pošto ste završili, nadam se, vrlo brzo, evo nekih primjera kojih sam se ja sjetila. Pešterska visoravan. Sandžački predio. Romani Ćamila Sijarića. Veoma zapaženi, izuzetno pažljivo, ispričavši priču, mudro zboriti. Sintagma je sintaksička jedinica koja je veća od riječi, a manja od rečenice. Recite mi, šta nedostaje sintagmi da bi bila rečenica? Nedostaje joj glagol u ličnom glagolskom obliku. Ako spojimo nekoliko sintagmi, dodamo predikat i to lični glagolski oblik, dobijamo rečenicu. Hajde da provjerimo to na primjeru. Izuzetno pažljivo sam čitala romane Ćamila Sijarića koji govore o sandžačkim predjelima. Ćamil Sijarić je, kao što znate, pisac i hroničar naših krajeva. I sigurno ste do sada pročitali neke od njegovih pripovjedaka. Mi smo kroz ovaj primjer predstavili kako nekoliko sintagmi može biti dio jedne te iste rečenice. Sintagme obogaćuju rečenicu. Rekli smo, ali nije zgoreg da ponovimo. Sintagma je skup od najmanje dvije riječi. I kao što smo već na prethodnom času naučili, sintagma se sastoji od glavne riječi i zavisnih članova.
Glavna riječ je samostalna i nosi značenje sintagme. Zavisni članovi dopunjuju ili bliže određuju značenje glavne riječi. Ako se izostavi glavna riječ, sintagma, a kasnije i rečenica, neće imati smisao. Rečenica tada nije potpuno jasan i cjelovit iskaz. Uz jednu glavnu riječ, zavisno od konteksta, može stajati i više različitih zavisnih članova. Hajde da probamo. Neka za sljedeću vježbu glavna riječ bude voda. Prisjetite se koje sve riječi mogu dopuniti ovu imenicu i zajedno sa njom činiti sintagmu. Razmislite. Neka vrijeme za rad počne sada. Nije bilo teško. Sigurna sam da imate mnogo pridjeva ili pak prijedloško-padežnih konstrukcija koje uz glavnu riječ voda čine sintagmu. Ja sam napisala sljedeće i rekla da voda može biti, recimo, sa izvora. Voda može biti pitka, morska, bistra, hladna, iz bunara. Osim toga, voda može biti riječna, jezerska, mutna, stajaća i tako dalje. Zavisni članovi, kao što već vidite, obogaćuju sintagmu, a samim tim i rečenicu. Naučili smo na prethodnom času i koje su to vrste sintagme. I da na vrstu sintagme utječe vrsta glavne riječi. Pa prema tome sintagme mogu biti. Imeničke. Imenička sintagma je ona sintagma u kojoj je glavna riječ imenica. Svaki zavisni član imeničke sintagme ima funkciju atributa. Zavisni članovi, odnosno atributi u imeničkoj sintagmi, mogu se nalaziti ispred ili iza glavne riječi. Atributi koji se nalaze uz imenicu mogu biti pridjevi, pridjevske zamjenice, brojevi, imenice. Imeničke sintagme, kao što već znate, u rečenici mogu imati službu subjekta. Pa recimo, crna mačka šeta po krovu. Crna mačka. Služba subjekat. Ko vrši radnju? Ovdje je imenička sintagma u službi subjekta. Imenička služba može obavljati i funkciju objekta. Napisao je odličan roman. Šta je napisao? Odličan roman. Evo ga, akuzativ bez prijedloga. I to je služba objekta, pravog objekta. Priloških odredbi. Pa da se možda sjetimo primjera. Završio je školu prošle godine. Prošle godine, sintagma, glavna riječ godine, imenica koja je u službi priloške odredbe za vrijeme. Imenička sintagma može biti i dio imenskog predikata. Hamza je dobar učenik. Je dobar učenik, imenski predikat. Sintagma dobar učenik, imenička sintagma koja je sastavni dio imenskog predikata. Idemo dalje. Pridjevska sintagma je ona sintagma u kojoj je glavna riječ pridjev. Zavisni članovi pridjevske sintagme mogu se nalaziti ispred ili pak iza glavne riječi. Zavisni članovi, kao što smo na prethodnom času već naglasili, su prilozi. I sljedeća vrsta sintagme jeste priloška sintagma. Priloška sintagma je ona sintagma u kojoj je glavna riječ prilog. Zavisni članovi koji se nalaze ispred glavne riječi su također prilozi.
I na koncu, glagolske sintagme. Glagolska sintagma je sintagma u kojoj je glavna riječ glagol, i to u infinitivu, glagolskom prilogu sadašnjem ili glagolskom prilogu prošlom. Zavisni članovi glagolskih sintagmi imaju funkciju objekta ili priloške odredbe, dok je cijela sintagma najčešće u funkciji, službi, priloške odredbe za način ili pak vrijeme. Obnovili smo ono što smo radili na prethodnom času. Hajde da to pogledamo kroz primjere. Nastavnica je ušla blago se osmjehujući. Kao što vidite, u ovoj rečenici imamo sintagmu blago se osmjehujući. Glavna riječ ove sintagme je glagol, osmjehujući, koji se nalazi u glagolskom prilogu sadašnjem, pa samim tim i ovo je glagolska sintagma. U ovoj glagolskoj sintagmi osmjehujući se je glavna riječ, a blago je zavisni član glagolske sintagme. Novi Pazar je izuzetno bogat kulturno-historijskim spomenicima. U ovoj rečenici, kao što vidite, imamo podvučene dvije sintagme. Obratite pažnju, izuzetno bogat. Novi Pazar je bogat, izuzetno bogat, sintagma u kojoj je glavna riječ pridjev bogat. Ovo izuzetno samo dodatno dopunjuje pridjevsku sintagmu. I kao što vidite, pridjevska sintagma, izuzetno bogat, sastoji se od glavnog člana pridjeva bogat i priloga izuzetno. Idemo dalje. Kulturno-historijskim spomenicima. Spomenicima, glavna riječ. Novi Pazar je bogat spomenicima. Dovoljno da rečenica bude cjelovit i jasan iskaz. Kulturno-historijskim samo dodatno dopunjuje značenje ove rečenice. Pa da se vratimo. Kulturno-historijskim spomenicima. Spomenicima je imenica, glavna riječ, te samim tim i ova spomenuta sintagma imenička. Kulturno-historijskim je zavisni član ove sintagme. Idemo dalje. Pročitao je pjesmu vrlo izražajno. Pročitao je pjesmu izražajno. Znači, glavna riječ je prilog izražajno, što nas navodi na zaključak da je ovdje prisutna priloška sintagma. Vrlo izražajno je zavisni član ove sintagme. Idemo dalje. Nekada davno živio je jedan car. U ovoj rečenici imamo dvije sintagme. Nekada davno. Sintagma koja označava prilošku odredbu za vrijeme. Hajde da pogledamo iz čega se sastoji ta sintagma. Spomenuta sintagma nekada davno sastoji se iz priloga davno, koji je glavna riječ u ovoj sintagmi, i zavisnog člana nekada. Jedan car. Car je imenica, pa samim tim i ova sintagma će biti imenička. Da pogledamo, obratite pažnju. Uz imenicu car stoji jedan. Znači, zavisni članovi imeničke sintagme, kao što smo već i rekli, mogu biti i brojevi, i pridjevi, i pridjevske sintagme, i imenice. Hajde da pogledamo primjere koji se nalaze na slajdu ispred vas. Dnevne novine. Pokušajmo da odredimo vrstu sintagme. Ukoliko vam nije jasno, hajde da osmislimo jednu rečenicu.
Svakoga dana kupujem dnevne novine. Svakoga dana kupujem novine. Znači da je glavna riječ novine. Novine su pluralia tantum, znači imenica i prema tome spomenuta sintagma je imenička. Na isti ili sličan način možete doći do zaključka da mudro zboriti je glagolska sintagma. Jako poučno, kako poučno, prilog. U pitanju je priloška sintagma. Sjenički sir. Sir je imenica, a spomenuta sintagma imenička. Kako? Veselo pocupkujući. Pocupkujući znam da znate da je glagol i to glagolski prilog sadašnji i onda je spomenuta sintagma glagolska. Vrlo raskošni. Raskošni je pridjev, sintagma pridjevska. Veoma brzo. Veoma brzo kako? Prilog, u pitanju je priloška sintagma. Čuvši opravdanje. Glavna riječ je čuvši. Čuvši je glagolski prilog prošli i to je glagolska sintagma. Nekako smiješan. Moj drug je nekako smiješan. Moj drug je smiješan. Glavna riječ je smiješan. A smiješan je pridjev. I sintagma je pridjevska. Pokošene trave. Znam da vas ovo asocira na poznatu pjesmu Livada kraj rijeke Sanja. Trava je imenica, a imenička sintagma se nalazi ispred vas. U okviru jedne sintagme u rečenici može se naći i neka druga sintagma. Tako da razlikujemo pojmove šire i uže sintagme. U okviru šire sintagme uvijek se nalazi uža sintagma. Pogledajte. U to vrijeme Egipat je imao veoma jaku mornaricu. Kao što je jasno obilježeno, veoma jaku mornaricu je šira imenička sintagma. Glavna riječ u ovoj sintagmi je mornaricu. To je imenica. Pa samim tim ispred nas se nalazi šira imenička sintagma. Ali obratite pažnju. Imamo veoma jaku mornaricu. Veoma jaku. To je još jedna uža sintagma koja se nalazi u ovoj široj. Jaku je pridjev. Pa je sintagma, uža sintagma u ovom primjeru, pridjevska sintagma. Idemo dalje. Pogledajte sljedeći primjer. Pridjevi neobičan i lahak zadatak. Oni su atributi uz imenicu zadatak. I na prvi pogled liče da su skup riječi ili pak sintagma. Ali, iako su kao dvije riječi atributski skup, mogu biti zasebne sintagme jer ne zavise jedna od druge. Potpuno ravnopravno može se reći neobičan lahak zadatak ili pak neobičan zadatak, lahak zadatak. Što pokazuje da svaki od ovih pridjeva može biti samostalno upotrijebljen, prema tome ovdje imamo samo jednu sintagmu. Međutim, ako bismo u rečenici naišli na primjer neobično lahak zadatak, opet imamo imenicu zadatak koju bliže određuje atributski skup, ali koji za razliku od prethodnog može da postoji samo kao cjelina, jer su riječi neobično i lahak neodvojive jedna od druge. Mi možemo reći neobično lahak zadatak. Možemo reći i samo lahak zadatak, ali nikada nećemo reći neobično zadatak. I to je dokaz da su riječi neobično i lahak neodvojive jedna od druge i da predstavljaju užu sintagmu unutar šire sintagme.
nadam se i očekujem da je ovo jasno. Da obratimo pažnju na sljedeće, jer se često pogriješi ako imamo primjere tipa lahak zadatak iz gramatike. Ovakvi primjeri i vizualno i semantički navode učenike često da pomisle da je ovdje da su ovdje prisutne dvije sintagme. Ne. Kao što rečenicu određuje jedan predikat, tako i sintagmu određuje jedna riječ. I ovo je primjer za širu sintagmu u okviru koje imamo užu sintagmu iz gramatike. Nadam se da vam je sada sve jasnije. Hajde da to i provjerimo. Iz teksta koji se nalazi pred vama podvucite sve sintagme. Pokušajte da podvučenim sintagmama odredite vrstu. Hajde da provjerimo naučeno. Nadam se da ovo možete već samostalno i bez moje pomoći da uradite. Pogledajte tekst koji se nalazi pred vama. O izgovorenim riječima treba pomno razmišljati. O običnim, svakidašnjim našim riječima koje izgovaramo stotinu puta. Jasno prepričavajući jednu lijepu bajku koliko riječi upotrijebimo. Nevjerovatno mnogo pričamo, a o riječima vrlo malo razmišljamo. Da li smo izrazito vješti sa riječima? Razmišljamo li nekada onim stranim riječima koje se nalaze u mudrim, debelim knjigama? O onima čije je značenje bez velikih rječnika i velikog truda teško dokučivo. Da vam pomognem. U pomenutom tekstu imamo i glagolskih, i priloških, i pridjevskih, ali i nešto više imeničkih sintagmi. Nadam se da ćete taj zadatak vrlo lako završiti samostalno kod kuće i da ćete to proslijediti vašim nastavnicima. Za kraj, hajde, pošto smo i prethodnog časa imali mali kviz o sintagmama, da nastavimo započeto. Sintagmom ne može biti iskazan. Atribut, priloška odredba za način ili pak glagolski predikat. Zaokružite tačan odgovor, a ja znam da ste vi već zaokružili broj 3 i da je to glagolski predikat. U rečenici upoznao sam prelijepu djevojčicu plavih očiju. Imenička sintagma upotrijebljena je u službi. Imenskog dijela predikata, logičkog subjekta, pravog objekta ili pak nepravog objekta. Da vam pomognem. Sintagma je prelijepa djevojčica plavih očiju. Koga sam upoznao? Upoznao sam djevojčicu. Znam da ste već zaokružili broj 3 i da je vaš odgovor pravi objekat. Idemo dalje. U datim rečenicama uoči sintagmu, odredi vrstu, a zatim izdvoj užu sintagmu ukoliko postoji. S obzirom da je ovo nešto duži zadatak i da od vas traži promišljanje, ja ću vas zamoliti da odgovore zapišete u svesku i da iste proslijedite vašim nastavnicima. Za kraj, domaći zadatak. Budite kreativni. Koristeći što veći broj sintagmi, opišite svog najboljeg druga u nekoliko rečenica. Hvala vam za pažnju. Nadam se da poslije ovih časova nećete imati problema sa sintagmom i sa njenim raspoznavanjem. Do sljedećeg viđenja.